Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u Novigradsku kroniku. Večeras pogledajte. Do konca ovoga ljeta bit će okončani svi radovi na izgradnji pročistača otpadnih voda na Kastaniji. Nakon realizacije svih aglomeracijskih zahvata na širem području, realizirat će se najveći projekt na području grada Novigrada u posljednjih 50 godina. Više u minutama koje slijede. U sklopu projekta poboljšanje sustava odvodnje i pročišćavanja otpadnih voda u aglomeracijama Umag, Savudrija, Novigrad, koncem svibnja je organiziran obilazak gradilišta uređaja za pročišćavanje otpadnih voda u Novigradu. Europski projekt Umag Savudrija Novigrad uključuje ulaganja u sustav odvodnje i pročišćavanja otpadnih voda na širem području koje teritorijalno obuhvaćaju Savudriju, Umag, Novigrad i Brtoniglu. Projekt ima za cilj unapređenje u području odvodnje i pročišćavanja otpadnih voda te spajanje dodatnog stanovništva na javni sustav odvodnje. Projekt na području aglomeracije Novigrad podrazumijeva sljedeće. Spajanje javnog sustava odvodnje naselja Brtonigla i Nova Vas na sustav javne odvodnje Novigrad izgradnjom spojnog kolektora. Proširenje sekundarne mreže sustava odvodnje izgradnjom kolektora za dva naselja aglomeracije. Zatim, rekonstrukciju kanalizacijske mreže starogradske jezgre grada Novigrada te tlačnog voda crpne stanice Karigador. Izgradnju dvije nove crpne stanice. Rekonstrukciju tri postojeće crpne stanice i havarijskih ispusta. Ekološku sanaciju i zatvaranje postojećih uređaja za pročišćavanje otpadnih voda Brtonigla i Nova Vas, te nadogradnju pročistača otpadnih voda sa prvog na treći stupanj pročišćavanja na postojećoj lokaciji na Kastaniji, a što je i glavna tema ove Novigradske kronike. Naime, na toj lokaciji je još 2009. godine izgrađen pročistač otpadnih voda, a trenutno je u tijeku njegova nadogradnja. Nakon realizacije svih spomenutih aglomeracijskih zahvata, realizirat će se najveći projekt na području grada Novigrada u posljednjih 50 godina. Izvođač radova na nadogradnji pročistača u Kastaniji je zajednica ponuditelja na čelu sa tvrtkom Hydro Engineering. Uređajem će upravljati grad Novigrad i općina Brtonigla i to putem trgovačkog društva 6. maj odvodnja DOO Umag. Stoga naš prvi sugovornik je Krešimir Vedo, predsjednik uprave 6. maja Umag. Evo, gospodine Vedo, nalazimo se na uređaju ovdje u Novigradu. Evo, recite nam čitavu kronologiju kako je to teklo od izgradnje prvog 2009. i što se zapravo sada radi. Da, 2009. tu je pomoću projekta Svjetske banke, takozvanog projekta Jadran, izgrađen prvi uređaj sa prvim stupnjem pročišćavanja otpadnih voda. Nakon 2009. i 2013. započinjemo kontakte sa Europskom unijom i 2017. potpisujemo ugovor sa Europskom unijom o sufinanciranju ovog projekta na dogradnje na treći stupanj pročišćavanja otpadne vode. Što je izuzetno važno, to bitno mijenja kvalitetu vode između prvog i trećeg stupnja, da bi danas, evo sad smo u fazi izgradnje. I kao što sam prije spomenuo, izuzetno važna i fleksibilnost amortizacije ljetnih špica sezone, koje su nama na ovom uređu i na svim uređajima tih tehnologija u ljeti stvarale određene probleme. Odnosno, bila su izuzetno velika opterećenja i teško je to bilo
upravlja stavkim opterećenjima. Evo, ako možete za laike objasniti šta to znači treći stupanj pročišćavanja otpadnih voda, dakle koja će to biti razlika u odnosu na prethodni pročistač, odnosno postojeći? Da, znači treći stupanj pročišćavanja otpadnih voda je najviši komercijalni stupanj pročišćavanja otpadnih voda. Danas ništa nema boljeg stupnja osim na nekim specijalnim situacijama se koristi. On skida nitrate, fosfor, skida gotovo 97%, bi ja rekao, svega skida iz otpadnih voda. Možda bi ja to najbolje objasnio trenutačno tog nekog nus proizvoda, takozvanog mulja na području cijele aglomeracije, imamo oko 300 do 400 tona. Sutra kad će biti taj uređaj, imat ćemo 3.500-4.000 tona toga. Znači ta razlika su onečišćenje. Evo, to je dovodi do gotovo, neću reći pitke vode, ali tehničke vode za zalijevanje bez problema, sa malim doradama bi se još mogao pretvoriti u pitku vodu. Naravno, postoje tu drugi i sociološki i neki tehnički razlog zašto se to ne radi, da se ta voda pije. Ovako, tu tehničku vodu ko će koristiti i o kojim količinama zapravo mi govorimo, tijekom godine ili preko ljeta? Mi to govorimo o stotinama tisuća kubika vode i nama je ta voda isključivo i primarno interesantna po ljeti, ali tada mi imamo i najviše. Znači nama je, to je jako nama prirodno da mi nju dovedemo u tehničku. Trenutačno nije kroz ovaj projekat razvijena zalijevanje poljoprivrednih površina, to će se kroz neki drugi projekat, ali sve preduvjeti su napravljeni da bi se to moglo da bi se to moglo napraviti. Koriste nam, kada su počeli radovi ovdje, kada će biti gotovi, kada će zapravo uređaj biti pušten u pogon? Radovi su gotovi, započeli prije cirka godinu dana. Radovi će biti do kraja ljeta, pretpostavljam da će oni biti gotovi. Onda ide neka faza pokusnog rada, što je različita probnog rada, gdje se počinje uhodavanje i to je jedan biološki, vi morate prvo napuniti bazene, dovesti bakterije, uzgojiti dobre bakterije na tom uređaju, postići određene parametre i onda počne pročišćavati. To je jedan drugi put i za razliku od današnjih pročišćavanja otpadnih voda, što mi ovdje poznajemo, koje je više neko mehaničko pročišćavanje voda, ovo postaje jedna tvornica, bi ja možda čak nazvao, gdje će raditi biolozi, kemičari koji će konstantno upravljati tim parametrima. Na novi pročistač otpadnih voda bit će spojene i dvije jedinice lokalne samouprave. Općina Brton Igla i grad Novigrad. Gradonačelnik Novigrada Anteo Milos. Dakle, uređaj na kojem se danas nalazimo dio je jednog šireg projekta koje radimo na području grada Novigrada i na području općine Brton Igla. Konkretno na području grada Novigrada, osim ovog uređaja koji je glavni i financijski, tehnički najzahtjevniji zadatak u ovom projektu, na području našeg grada preuređujemo cijelu starogradsku jezgru. Dakle, u sklopu ovog projekta bilo je potrebno zamijeniti kompletnu infrastrukturu u starogradskoj jezgri zbog propuštanja morske vode, jer ovakvi uređaji ne trpe sol, i u sklopu kojeg mijenjamo i svu ostalu podzemnu infrastrukturu unutar starogradske jezgre. Dakle, vodovod, eki, oborinsku odvodnju, tako da će Novigrad sa dovršetkom ovog projekta dobiti jednu izuzetno kvalitetnu infrastrukturu, podzemnu, svu potrebnu infrastrukturu u starogradskoj jezgri, novi uređaj, imat ćemo nova naselja koje ćemo povezati na uređaj kao što je Karšin i Štancija Grande. I ono što je sigurno posebno u ovom projektu je da su u ovom projektu zajedno nalaze dvije općine, znači dvije jedinice lokalne samouprave, općina Brton Igla i grad Novigrad, koji će zajednički praktički putem 6. maja odvodnje i upravljati ovim uređajem. Značaj ovakvih investicija na cijelom Jadranu je izuzetno velik. Investicije se rade uz veliku pomoć i financiranje iz europskih fondova, a 10% od ukupne investicije ide iz gradskih proračuna, kao što je proračun grada Novigrada. Konačni proizvod ovog uređaja, znači ovog cijelog projekta, biti će izuzetno kvalitetno ispuštena voda u more, znači u okoliš koji je bitan i koji je vrlo delikatan, da tako kažem, na ovom sjevernom području Jadrana, zato postoje izuzetno strogi propisi za izgradnju ovih uređaja. I dobit ćemo tehničku vodu, dakle voda koja će se ovdje pročistiti, bit će izuzetno visokog
ponovnog, znači bit će visoka mogućnost ponovnog korištenja za navodnjavanje, za pranje cesta i vjerujem da će u budućnosti upravo takvi uređaji polako nastajati na cijeloj obali i u unutrašnjosti upravo zbog potrebe za vodom. Svjedoci smo što nam se desilo i prije jednu godinu ili prije 10 godina i očito da klimatske potrebe, klimatske promjene utječu i na naše krajeve i da će evo i ovaj benefit koji dolazi iz ovog uređaja imati jednu sasvim konkretnu primjenu i na našem području. Ovako, postojeći uređaj je izgrađen 2009. Kako je do sada stanje, koliko je ljudi bilo, odnosno građana grada Novigrad spojeno na njega, a kako će biti stanje kada on ovaj novi nadograđeni bude pušten u pogon? Dakle, uređaj iz 2009. imao je prvi stupanj pročišćavanja i on je dao također odlične rezultate na ispustu u more. Znači, već sadašnje ispuštanje otpadnih voda na području Novigrada daje izvrsne rezultate s obzirom na zahtjeve i kriterije hrvatskih voda. Ovaj uređaj omogućit će, kao što sam već rekao, puno kvalitetnije pročišćavanje i omogućit će i povezivanje na naš sustav i ostalih naselja koja danas nisu još povezana na centralno pročišćavanje. Danas, na današnji dan, imamo preko 95% svih domaćinstava i gospodarstva povezana na jedinstven sustav, a sa izgradnjom ovog uređaja pridodat ćemo općinu Brtonigla i preostala naselja sa područja grada Novigrada za koje se evo paralelno sa izgradnjom uređaja radi projektna dokumentacija. Evo, možda da spomenu na koja naselja mislite, čisto da mještani čuju. Konkretno radi se o naselju Kršin, naselju Stancija Grande. To su dva veća naselja koja još nemaju mogućnost povezivanja na kanalizaciju. I treće naselje koje smo evo nedavno počeli pripremu projektne dokumentacije je naselje Zidine i na taj način bi praktički, ja vjerujem, sa skoro 100% pokrili područje grada Novigrada, što je jedan izuzetan rezultat na području Hrvatske. To znači da baš i nema drugih jedinica lokalne samouprave koje imaju tu 100% priključenost? Pa ja pretpostavljam da ne, zato što 100% priključenost i nije nekakav konačni cilj, jer ne možete priključiti sve, ali ovakva tipologija izgradnje, kao što je Novigrad, naselja koja su koncentrirana, pogotovo seoska naselja, nama omogućavaju da i njih spojimo, jer postoji nekakav financijski parametar koji mora biti poštivan kod izgradnje takvih sustava. Zato se mi evo zalažemo zajedno s 6. majem odvodnja da se svi građani grada Novigrada spoje na ovaj sustav i da imamo i čisti okoliš, čiste podzemne vode i čisto more. Uređaj je predviđen za tretiranje otpadnih voda za otprilike 30.000 stanovnika. Do konca ljeta ove godine svi radovi će biti gotovi, a na uređaju će raditi 13 ljudi. Kao što je već rečeno, radi se o financijski iznimno skupom projektu koji teško da bi bio realiziran bez sredstava Europske unije. Cijeli projekat košta 51 milijuna eura cirka, od toga 42 milijuna eura daje Europska unija kroz kohezijski fond, 5 milijuna eura cirka daje hrvatska vlada, 5 milijuna eura daju hrvatske vode, bespovratno, i cirka 5 milijuna eura je ostalo na nama. Znači, manje od 1/10 snosimo mi, a 9/10 snose različiti izvori financiranja, što nije baš slučaj na svim projektima i što smo zahvalni svim sudionicima u tome. Kao što je poznato, u sklopu projekta traju i radovi u novigradskoj, starogradskoj jezgri. Započeta rekonstrukcija i dogradnja postojeće kanalizacijske mreže u starogradskoj jezgri Novigrada obuhvaća ukupno 2415 dužnih metara, a planirana je izgradnja i rekonstrukcija vodovodne mreže u dužini od 1267 metara, te izgradnja oborinske kanalizacije u dužini od 1339 metara. Radovi u starogradskoj jezgri započeli su u listopadu 2021. godine,
a planirani su u trajanju od 37 mjeseci. Dakle, unutar starogradske jezgre izvodimo zamjenu kompletne infrastrukture što se tiče podzemne infrastrukture i uređenje partera. Trenutno smo u završnoj fazi druge faze, druge podfaze. Dakle, cjelokupni rad podijeljen je na 4 godine. Krenuli smo prošle zime, ove zime smo nastavili i za jedno 30 dana biti će dovršena još Mlinska ulica, ulica Kule i ta druga faza zaokružena. Nastavljamo, naravno, na jesen sa trećom fazom, koja će biti možda i najzahtjevnija, zato što uključuje i uređenje i opločenje glavnog gradskog trga. I naravno, veliki finale i završetak cjelokupnog projekta očekujemo 2024. na 2025. godinu, kada će se uređivati dio grada starogradske jezgre na području Torčija i time ćemo zaokružiti tih skoro 3 km cesta, uličica unutar starogradske jezgre koje će u potpunosti biti obnovljene i dobit će jednu veliku dodanu vrijednost. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u lipanjskom izdanju Novigradske kronike. Ostanite i dalje uz naš program i lijep pozdrav!